većem dijelu zagrebačkih kvartova rade se nove stambene zgrade, ali tu količinu zgradnje ne plati razvitak ostatka infrastrukture, prvenstveno prometne infrastrukture. Mm-hmm. Građani koji su uselili u neke novogradnje već se sad žale na prometne čepove. Kako će grad u budućnosti doskočiti nakon što s problemi kada sve te novogradnje budu useljene, a prometna infrastruktura ne bude pravila? Ovako, znači, kao prvo morate znati da većina stambene zgradnje koje se sada izgrađuje je zapravo na temelju dozvola koje su izdane prije, ne znam, ili projekata u najmanju ruku, ako je ne dozvola koje su bili od prije 5-6 godina. I po starom generalnom urbanističkom planu. Kao prvo, kao što znate, mi imamo izmjene GUP-a u proceduri, imali smo javnu raspravu koja je bila u lipnju i sad ćemo imati ponovnu javnu raspravu, jer smo prihvatili dio primjedbi koje su bile u javnoj raspravi, tako da idemo na ponovljenu javnu raspravu ovaj mjesec. Možda čak i u roku tjedan dana. I ono što želimo sa GUP-om napraviti je da imamo jedan ravnomjerniji razvoj. Tako da stambenu izgradnju prati prije svega društvena infrastruktura, ne samo prometna, nego je trenutno ne prati ni društvena. Znači, mi imamo situaciju da imamo ogromne više stambene zgrade, ogromna naselja, bez dječjih vrtića, bez domova zdravlja, bez škola i drugih ono nekakvih objekata društvene infrastrukture. I zato mijenjamo GUP. Kao prvo da imamo da možemo zaustaviti neke totalne urbane devastacije koje su trenutno moguće. S druge strane, da prenamijenimo zemljišta, da imamo uopće prostora gdje možemo graditi objekte društvene infrastrukture. Naravno i da povećamo zelenilo, jer isto tako kad imate substandardne kvartove bez ikakvog zelenila, to isto tako narušava kvalitetu života. A paralelno s time, isto tako radimo velike prometne projekte. Ako govorimo primjerice na istoku grada, to znate da idemo u produženje Branimirove i Kolakove, to će biti 7 km duga zapravo obilaznica sjeverna. To je treća zapravo horizontala na istoku grada uz Slavonsku i uz Zagrebačku cestu. S druge strane, na zapadu grada smo rekli da idemo i rješavamo imovinsko pravne da možemo graditi most Jarunski. S treće strane, na skroz na zapadu, to će itekako rasteretiti ovaj dio oko Laništa. S treće strane, na zapadu grada imamo isto tako u veliku izgradnju pored Škorpikove, zapravo nešto istočnije od Škorpikove. I tamo radimo veliki projekt Medpotoki, gdje ćemo imati podvožnjak koji će biti sigurno ogromna investicija od nekoliko desetaka milijuna eura, kako bi imali prijelaz preko željezničke pruge i novu cestu vertikalu koja će ići tamo zapadno City Center One West i spaci na još jedan most koji imamo u planu nakon Jarunskog mosta. Tako da sve te prometne projekte naravno radimo imajući na umu kako će ići sljedeća stanogradnja, ali ono što je najbitnije isto tako osim prometna je ta društvena infrastruktura koja de facto, zato se i mučimo, zato i mi ne možemo samo ovako riješiti problem vrtića, ali evo, mislim da smo jako sad blizu rješenju da imamo vrtiće, ne samo da imamo sad oko 200 slobodnih mjesta u dječjim vrtićima, a podsjetit ću vas kako je bila situacija prije nekoliko godina, nego smo se, budući da ćemo još do kraja mjeseca još dva otvoriti vrtiće, pa onda još pet do kraja godine otvoriti vrtiće, idemo prema tome da imamo vrtić u svakom kvartu. A to onda isto tako smanjuje prometne gužve. Jer inače, ono, ako roditelji voze djecu u udaljene kvartove u dječje vrtiće, onda tu isto tako imate problem. Znači, radimo brojne stvari kako da se smanji prometno opterećenje, a da ne govorimo o ono što mislim da je ključno, a to je ulaganje u javni prijevoz. Ako 15 godina nije kupljen novi tramvaj, a sad ih kupujemo 80, mislim da će se to itekako osjetiti, uz mjere kao što su žute trake, gdje ćemo imati odvajanje i uz druge mjere koje radimo da unaprijedimo automatsko pranje prometom. Znači, rekli smo da ćemo 100 semaforiziranih raskrižja uvesti u sustav automatiziranog pranja prometa do kraja godine i to vjerujem da ćemo ostvariti. Hvala.